potresa na Banovini, kada govorimo o obnovi na tamošnjem području, dakle kakvo je brojčano stanje, koliko je do sada obnovljeno, kada govorimo o privatnim i javnim objektima, koliko toga ostaje za obnovu i dalje? Ja prvo moram izraziti zadovoljstvo sa trenutnom dinamikom obnove. Na području petrinjskog i zagrebačkog potresa ukupno je završena obnova na preko 10.500 lokacija privatnih obiteljskih kuća i zgrada i završena je obnova i realizacija projekata infrastrukture i javnih zgrada 543 koje su financirane iz Fonda solidarnosti. Ako govorimo samo o području petrinjskog potresa, do sada je obnova završila na otprilike 7.800 lokacija. Vidjeli smo ove godine, dogodila se svojevrsna dinamizacija i kada govorimo o samoj obnovi fizičkoj i korištenju sredstava iz Fonda solidarnosti, kakav je sad tu fokus na iduću godinu? Što će u idućoj godini biti prioritet? U 2021. i 2022. godini zajedno je utrošeno na obnovu privatne imovine 73 milijuna eura. U 2023. utrošili smo 182 milijuna eura. U idućoj godini planirano je još povećanje za 50 milijuna, dakle oko 230 milijuna eura. Kada govorimo o Fondu solidarnosti, ja ću podsjetiti da smo mi s 30. lipnja iskoristili 140% od alociranih sredstava. Imali smo 1,3 milijarde za zagrebački i petrinjski potres. Bilo je potrošeno oko 140%. U ovom trenu je taj broj preko 170%. Ukupna vrijednost svih radova financiranih iz Fonda solidarnosti ugovorena je u iznosu od 3,3 milijarde eura. Taj broj je znatno viši od ovoga koji smo ostvarili pravo iz Fonda solidarnosti, s obzirom da smo se odlučili da ne vraćamo zgrade u stanje kako su bile na dan potresa, nego da ih obnavljamo prema važećim protupotresnim standardima, da unosimo nove sadržaje, a ne da ostane samo da pokrpamo te zgrade da budu otporne na potres kao i prije. Ostatak, odnosno ova razlika od 1,3 milijarde eura do 3,3 milijarde eura, bit će financirana iz nacionalnog plana oporavka otpornosti i iz državnog proračuna. Mi smo zadovoljni, ponovit ću, preko 10.500 lokacija smo završili obnovu privatnih kuća i zgrada. Da samo dobijete dojam dinamizacije tog procesa, ako se sjetite, početkom godine smo imali završeno 6 obiteljskih kuća, sada smo na 203. Konstrukcijska obnova je tek krenula ove godine, imamo 110 završenih konstrukcijskih obnova i obiteljskih kuća i višestambenih zgrada. Da vas pitam još i vezano za situaciju u Glini. Dakle, danas je pod medijskim povećalom dakle, otvorenje prošlo tjedno jedne zgrade, međutim, ispada da se veliki dio stanovnika u tu zgradu još uvijek nije uselio. Što se dogodilo? Je li problem neki u pitanju? Ja tu ne vidim problem, to se pokušalo kroz medije prikazati kao problem. Svaki od tih korisnika zna u koji stan ide i svi su obaviješteni o vremenu useljenja. Ostalo je sada još sitnih montažerskih radova, to govorimo o montaži kuhinje ili namještaja, i ja vjerujem da će u narednim danima svi stanovi biti spremni i to svaki od tih korisnika i zna.